Prijatelji zdravo! Dobrodošli u novi video o prihrani biljaka na potpuno prirodan način. Danas ću vam pokazati kako možete na potpuno prirodan organski način uzgojiti sadnice, kako da sjeme povrća brzo klija, a da pritom klice budu jake i zdrave. Prije nego počnemo, dragi prijatelji, pretplatite se na kanal i pošaljite ovaj sadržaj svim vašim prijateljima zaljubljenicima u povrtlarstvo. Na brz, jednostavan, jeftin, a organski i prirodan način uzgojite vaše sadnice koje će biti jače i zdravije. Ovu metodu možete koristiti za uzgoj paradajza, paprika, krastavca, patliđana, tikvica. U posudu dodajte 1 kašičicu suvog kvasca, 1 kašičicu sode bikarbone i pola litre vode. Sve dobro izmiješajte i razredite sa 2 litre vode. Kvasac sadrži vitamin B, minerale i druge sastojke koji dosta prijaju našim biljkama. Povećat ćete i sadržaj azota i fosfora. Soda bikarbona spriječit će oboljenje korijena i napad gljivičnih oboljenja kod biljaka u toku rasta. Ovaj sastav poboljšat će rast biljaka, povećati imunitet i otpornost na bolesti, suše, hladnoću i druge štetne uticaje. Ovu prihranu koristite odmah nakon pripreme. Sjeme biljaka prije sjetve obavezno pošpricajte ovim rastvorom, zamotajte u kuhinski sunđer i sutradan posadite u zemlju. Nakon 3 dana biljke će izniknuti. Ovim rastvorom zalijte vaše biljke na svakih 30 dana. Pišite nam u komentaru iz kog grada, koje države nas gledate, a podijelite sa svim baštovanima ovaj video i ne zaboravite da ga lajkujete. Želim vam puno sreće u uzgoju povrća.